Ili pozdrav svima. Danas ću da vam pokažem kako napraviti ovakav jedan suvi zid od guma. Šta je potrebno da znate i kako sam ja to zamislio da ću izvesti. Jer trebam recimo izaći skroz ovom gore. A tek sam završio neka 4 reda koji nije se zapravo čitao jer se malo širi. Što se tiče znači suhozida, ja sam iskoristio šljaku za popunjavanje guma, gdje šljakom punim gume, između toga vežim šarafima, ne znam ovdje da li se može vidjeti, ovdje se vidi, tako da ujačavam malo i potrebno je praviti nagib prema unutra za neki 10 do 15%. Ja sam namjerno razmišljao, pošto trebamo ovdje obalu da zatvorim, kako bi to bilo najisplativije, najefikasnije, najunikatnije i najljepši nekako. Tako da sam došao na ideju da to budu gume. Pošto sam našao jako povoljno stanje gume, odlučio sam da sve ne radim. Prvo bitno je bio plan da i popunjavam sa stajskim džubretom koji imam viška, to sam ovdje. Međutim, kako sam shvatio da bi to bilo nepraktično, onda sam došao na ideju da to bude šljunak ili šljaka koja je isto tako vrlo povoljna i gotovo besplatna. A dobro dođe za ovu stvar. Iako sam prije ovoga snimio, već bio uvodni klip koji ćete možda vidjeti prije ovoga, neke stvari sam zaboravio, tako da ću sada sve ponovno objasnim na koji način to ide i kako sam ja to zamislio. Osnovni način i princip, zidanja jednog suhog zida je kao i svaki zid da se ide na smicanje, odnosno da idemo jednu pored druge, znači između druge, da bi bilo tu stabilno. Druga bitna stavka je da nagnijemo zid prema unutra, vidite kako ide, znači ima blagi nagib od nekih 5 do 15%, možete i viši, ali manje ne bi preporučivao. Treća jako bitna stvar je da povezujete između guma šarafima, kao što tu ja radim, da bi se dodatno učvrstili. I četvrta najbitnija stavka je kao i svakom zidanju da bude udigano, odnosno da bude ravno, da biste izašli ravno gore, da ne bi to bilo odaka. Plan je također znači da izađem tu gore koliko god mogu, visine, sada sam već na neki, ne znam, ovdje na najnižoj tačci možda preko metar, dok sam ovdje recimo na minimum, odnosno hladnju, što je neki 40 cm. Plan je da izađem do gore i onda da gore napravim cvjetnjak od guma, da bude završeno, a da tu dopunu što sada radim sa đubretom bude zapravo trava. Također ovo sam dio koji sam popunjavao vamo iza guma iskoristio da sve smeće koje imam, koje se nakuju prvo godinu da popunim, da iskoristim tu i da imam što manje da dovlačim đubreta da popunjavam. Također još mi je ideja da ovdje u ovim dijelovima gdje se više vidi da napravim kao male sakcije, odnosno da izvadim šljaku i da ubacim đubre i zemlju i da jednostavno posadim cvijeće i ubaču tu sliku kako sam ja to zamislio da bude i na kraju kada sve to završim da to konačno ofarbam i da bude šareno kao na toj slici što je tu. Sada ću vam pustiti video kako to ide i nadam se da će vam se svidjeti. Pošto sam ovdje došao već do kraja zida, tako ću ostati ovdje slobodno da bi izlazila voda, a istovremeno da ne bi morao rezati zube, pošto ću sa sljedećom ići ovdje više, tako da ću onda ovaj dio popuniti sa sljedećim čime, možda zemljom, đubretom, možda sa čak kamenom, sve zavisi dođem do toga. Znači prvi korak je naravno da nastavim da to bude po nivelu. Također još jedna stavka koju sam zaboravio jako bitna je ta da ovaj dio ovdje koji se nalazi između dvije gume, ovdje sa druge strane potrebno ubaciti sa unutrašnje strane gume nešto što će čuvati da vam ne propada šljaka ili čime već budete popunjavali, recimo zato čas price. Kojega imam viška, tako da ćemo to doći. Također još jedna bitna stavka je da kada već napunimo određen dio gume da onda rukom uguramo u ove nepristupačne dijelove da bi to bilo što čvršće, što stabilnije i da što više gurnimo pod ove dijelove koji su zapravo nepristupačni. Kad napunimo gum, potrebno je samo malo općenčamo te da se čisto posloži ova šljaka šljura. Iako ne mogu sve gume biti iste širine, recimo znači ide od 160 do 205 kod mene u slučaju guma, što znači da nisu sve iste širine, neće biti sve isto, međutim onaj dio što ovdje ostane, vidite ovdje da ima lufta i jednostavno se opet posloži da to bude poprilično isto, a vi svaku sljedeću zapravo tjerivate samo da bude ravna tu i ona se naslanja velikaci će učiniti svoje da bude, odnosno da izgleda to na kraju skroz ravno. Sada kad se je naštilo u Lidl, potrebno je samo zavrnuti šarap i gdje koji se poveći. Također za ove dijelove koje se između možete koristiti kamen bilo koji je. Dosta da biste zatvarali te ruke koje imaju.